U samom središtu Zagreba smjestila se impozantna građevina koja nosi naziv Drveni neboder. Građena je između 1956. i 1958. godine. Autor projekta je Drago Ibler, poznati arhitekt po kojem trg na kojem se zgrada nalazi nosi ime. Ime je dobila po drvenoj građi, korištenoj za ograde balkona i drvenoj fasadi središnje osi stubišta. Zgrada je bila namijenjena radnicima autocentra, što govori jako puno o autoindustriji i zagrebačkoj privredi onoga doba. U međuvremenu zgrada imala mnoge poznate stanare, poput Jure Kaštelana, arhitektice Nade Vitić ili pak ministra Ive Mardešića. A do danas je postala prestižna adresa, za koju čak postoji lista čekanja ako se neki stan oslobodi. Danas ćemo posjetiti stan obitelji Bernfest, koji je u njihovom vlasništvu od samog početka. Raspored prostorija isti je kao u vrijeme izgradnje. Dobar dan, Miljko. Dobar dan. Smijemo li malo razgledati vas? Možete, svakako. Izvolite. Moj otac je radio u autocentru i ja sam od trećeg rođendana s prekidima u ovom stanu. Je li možda onda ovaj stan utjecao na to da ste postali arhitekt? A, valjda je. A, nadajmo se da je, a osim toga prvi susjed je bila supruga od poznatog arhitekta Ivana Vitića. Hodnik s jedne strane vodi u kupovnicu, kuhinju, ali i u dnevni boravak. Prostorani dnevni boravak ima jako puno dnevnog svjetla. Gotovo je cijela strana u prozorima. To je zato što je jedan od osnovnih postulata moderne, kako vanjski zidovi nisu nosivi, da može biti gotovo sve u staklu. Poznato je da su vanjski zidovi bili obloženi drvom. Kako je to izgledalo? Pa izgledalo je, ovdje se vidi kako je to bilo u originalu, kao daščano sa pobojano žutom, ovo je još originalna boja. Međutim, prilikom obnove nebodera, sada su parapeti promijenili boju, sad su bijeli ostali, a inače su svi unutarnji zidovi bili obojani u žive boje, mondrijanovske, žuto, plavo, crveno. Bernardi Stolci, poznate da su Bernardi i Ibler bili suradnici. Je li to obiteljsko nasljeđe? Ne, nije obiteljsko nasljeđe, to ja skupljam na cesti kad se skuplja krupni otpad, pa ih obnovim, sredim i koristim. Treba znati što je dobro namješteno. Iz dnevnog boravka ulazimo u spavaću sobu. Kao što možete primijetiti, baš i nema ormara, je li tako, Miljko? Nema ormara jer je arhitekt Ibler kraj spavaće sobe predvidio garderobu. Vrlo avangardno za to vrijeme. Vrlo avangardno za to vrijeme i vrlo visoki standard. Je li to jedina spavaća soba? Da, stan ima 85 kvadrata i jednu spavaću sobu. Druga vrata vode u kupovnicu, iz koje se bez većih problema stiže u hodnik. I onda, gdje god želite. Stan je prostran, ali mu sobnost nije jača strana. Mi smo, recimo, dok smo bili tu roditelji, brat i ja, imali ovdje pregrađeno ugrađenim ormarom, tako da je ova velika dnevna soba bila preuređena u jednu manju dnevnu sobu i još dodatnu spavaću sobu. Mala ali funkcionalna kuhinja nije bila zamišljena za zajednička druženja. Ta druženja Ibler je predvidio kako na balkonu, tako i u dnevnom boravku. Arhitekt Ibler je u kuhinji dizajnirao ugrađeni ormar, međutim, ormar se tijekom godina raspao, oštetio, pa sam ja napravio novi ormar, ali koji u formatu i proporcijama zadržava sve karakteristike originalnog. Balkon je praktičan za različite aktivnosti. Na južnoj strani je otvoren, oblašen drvom i okupan suncem, a na onoj sjevernoj je u staklenoj stijeni. A sada nešto izvanredno. Krovna terasa. Jedna od ideja moderne arhitekturi jesu zgrade s ravnim krovovima, na kojima su smještene krovne terase. Ibler je ovo isplanirao na način da je dodao zajedničke tuševe, kako biste mogli provesti ugodna ljetna popodneva. Osim krovne terase, u zgradi su postojale još dvije zajedničke prostorije. Vešeraj i ona za gledanje televizije. Naravno, Televizije Zagreb. Gospodine Bernfest, hvala vam što ste nas pustili u vaš stan. Hvala vama što ste nas posjetili. A vama, poštovani gledatelji, lijep pozdrav do neke nove adrese.